Claro, 8.13. Posto questo un po' stiepa. Posto questo stiepa. Ok, tu ora che ne puoi? No, Asciutto, vado esatto a questa cosa. non è necessariamente adesso, però. Grazie, Master. Tutto. Yes, Maria, Tom. Yes, bravo. Eto ga. Meni je pokrio pol glave, nema veze, nije bitno. Nije, nema veze. Gle mene, ja sad paranoidno špricam okolo. Ok, ne vidimo sve. Lijepo vas pozdravljam. Ho, ho, evo, ovdje se i znakovno prevodi što ja govorim. To je jako lijepo. Super, učim strane jezike. Gdje nam je ravnatelj? Ravnatelj, di si? Ne vidimo te. E, tu si, pozdrav. Kako me ne vide, pa razgovaram sa svima, Pa jedino me ti čuli ne smo, vidi. prisluškivali smo mi sve šta si ti govorio, ali nismo te vidjeli. Ok, jesmo li svi? Ja ne moram imati masku, jel? Ja moram jer ovaj me Luka zaražava ovdje. Ja sam sam, pa zato mislim On ne je moram imati. Zagorec, najzaraznije kaj može biti na kugli zemaljskoj. Ne dao nam Bog još jednog predsjednika i onda ja moram radi njega se tu štititi. Da, Ok, jesmo svi ekipa? dobro. Možemo? Ne znam, možemo. Ma gle mi vojna, ma gle mi vojna, on ima skijaški, Joj, darove nam je donio, pazi koji ima. Bravo vojni, 1-0 za vojna. Da. Evo, možemo krenuti? Ajme, meni prevodi se na znakovni jezik, pa to je čovječe, prva liga. Bravo, Dorijana. Nešto ću i naučit, valjda. Evo, danas je dan naše ustanove, dan Uriha. Zamislite se da ste u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Uvalili ste se, eto, udobno u one fotelje i to je to. Pozdravljam vas sve preko ovog nesretnog Zuma. Mrzim ovakve stvari, vi ste oduševljeni s tim, šalim se naravno da niste. Pozdravljam sve vas, ali i sve one koji nas uživo preko društvenih mreža prate u Lijepoj našoj. A čula sam da nas prate i šire, pa eto svima mašem, evo. Dobrodošli na naš današnji okrugli stol. Vrlo aktualnog naslova COVID-19 i osobe s invaliditetom. Ovogodišnji moto Međunarodnog dana osoba s invaliditetom, a znate da Ujedinjene nacije svake godine imaju nekakav moto, nekakvu temu, je izgraditi bolje prema svijetu s uključivosti za osobe s invaliditetom, s pristupačnošću i održivošću nakon COVID-19. U tom duhu i mi održavamo ovaj okrugli stol na pristupačan, prilagođen i uključiv način kako bismo sve naše dosadašnje a i buduće aktivnosti učinili održivima. Podrška koja je razumna, a k tome još i prilagođena, svima nam je potrebna kao nikad do sada. Podrška, podrška, podrška. To je aktivnost koju ni u kom trenutku ne smijemo zaboraviti, koja mora biti naša svakodnevica i izdržat ćemo do kraja jači za još jedno iskustvo. Ali prije nego prepustim riječ ravnatelju Urihoa, dozvolite da moje kolegice iz za sada neafirmiranog zbora, neinventivnog imena Urihove zvjezdice, daju jednu početnu intonaciju našem okruglom stolu. Drage djevojke, krenimo. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan dragi tvojo, sretan rođendan ti. Ja se zahvaljujem, zapravo nisam znao, nisam obraćao pažnju da Uriho i ja imamo isti dan. Tako da... Dragi Vojo, ali tebi je ovo drugi rođendan. Ne, prvi. Još bolje, bravo. Dobro nam došao u naš i dalje zajednički život. Ovo je događaj svih događaja koji će obilježiti ovaj okrugli stol za sve vijeke. Dragi Vojne, hvala ti što si s nama. Poštovani Može dalje, ja ću poslije kad budem iskustveno govorio.
Dobro. Poštovani ravnatelju, gospodine Držajiću, molim te da nam se obratiš i zapravo službeno otvoriš ovaj okrugli stol. Izvoli. Hvala ti, Višnja. Sve vas lijepo pozdravljam. Sve sudionike ovdje ovog okruglog stola, vas koje vidim, kao i one koji su diljem Lijepe naše, a i šire prisutni zajedno sa nama. I ovdje ćemo vjerojatno sasvim sigurno imati neki dobri spoznaje i saznanja, pa i na neki način povući neke preporuke što se tiče ove vrlo interesantne teme vezane uz COVID-19 i osobe s invaliditetom. Dakle, 74 godine naša ustanova URIHO, rekao bi, ipak uspješno obavlja svoju misiju na području profesionalne rehabilitacije i zapošljavanja osoba s invaliditetom, pa u tom dijelu sasvim sigurno danas predstavlja jednu respektabilnu instituciju, ne samo u Hrvatskoj, nego o njoj se govori i izvan granica Lijepe naše, pa zato dolazi čitav niz čestitki i ne samo ovdje iz Hrvatske, nego iz drugih zemalja. Na to možemo svi skupa biti ponosni i reći da mi koji u ovom trenutku obnašamo različite funkcije ili radimo različite poslove u URIHO, na neki način bi naši prethodnici vjerojatno bili i ponosni na nas, jer smo vjerojatno ono što su oni u prethodnih ovih povijesti od 74. godine čitavo vrijeme stvarali, gradili, nismo ih iznevjerili i nismo zapravo ništa loše napravili, nego smo i dalje nastavili razvijati ovaj posao. Da ne odugovlačim i da na neki način ne oduzimam previše vremena, naravno da smo se i mi sada prilagodili nastaloj situaciji, da onaj naš već uobičajeni događaj koji je vezan uz Vatroslav Lisinski kao mjesto održavanja, ali di URIHO uvijek ima i okrugli stol, naše sportske susrete koji se i ovako različitim oblicima dešavaju, pa sad i u ovom, danas i sutra dečki igraju, na primjer, i virtualno šah, velim virtualno na daljinu, to mislim ovoga, u stvarnosti. Ima različiti druge aktivnosti i imamo čitav niz glazbenika kojima se također zahvaljujem, koji su nam ustupili svoje snimke, čestitali, što se sve može vidjeti na našim različitim mrežama od in portala preko Facebook stranice, preko URIHO-ve stranice našeg weba, putem YouTube-a kanala kojeg imamo u okviru in portala i tako dalje. I ja vas se svima zahvaljujem koji ćete danas biti ovdje aktivni svojim sudjelovanjem u raspravama, svi koji ste pripremili određene teme za ovu vrlo aktualnu situaciju. Na neki način moram ovdje odmah istaknuti, ja, s obzirom da je sutra i Međunarodni dan osoba s invaliditetom, a evo, mi smo se pogodili ovdje i sa Vojom da imamo isti dan rođendan, URIHO i on, što mu ja još također još jednom čestitam. I drago mi je da se evo oporavio nakon ovog dijela jer prebolio je taj COVID. Želim svim drugim osobama s invaliditetom, svim prijateljima, poznanicima, svim onima koji na bilo koji način promišljaju nešto o osobama s invaliditetom, želim i sutra čestitati Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Sasvim sigurno svako će ga obilježiti na primjeren način u svom djelokrugu. Želim također svima zaželjeti da u ovim teškim vremenima da ih prati na neki način zdravlje, veselja i radost, da ugodno se ove vrijeme dočašća provede u zdravlju i veselju sa svojim obiteljima, da proslave i obilježe vjerojatno vrlo specifičan Božić koji će ove godine biti za sve nas, da to bude u radosti, veselju i na neki način
želim da bude i sretna i uspešna nova godina bez COVID-a i sličnih bolesti. Također, neka nas zapravo sve skupa na neki način dragi Bog čuva, neka nas sve skupa očuva od unutarnjih i vanjskih pogljebi kako duše i tijela, jer mislim da osim ovdje pitanje tjelesnog zdravlja o kojem sad često puta govorimo, to vi koji ste psiholozi i ovih sličnih struka, možda ćete najbolje znati reći što će nas tek čekati, ne znamo, po pitanju i onog duhovnog života koji vjerojatno trpi sa ovim različitim mjerima. Zato uz Božju pomoć neka nas očuva od unutarnjih i vanjskih pogljebi kako duše i tijela, sve zajedno. I osobe s invaliditetom i oni koji to nisu. Sve kolegice i kolege. Želim da ovaj današnji dan i ovaj okrugli stol bude konstruktivan, dobar i od koristi svima nama. Hvala vam svima koji ste sudjelovali u ovoj pripremi. Napravili ste se, ja sam sigurno, svi skupa jako dobar posao. Hvala vam što ste me saslušali, dalje sam sa vama. Više hvala. Hvala ravnatelju na ovim lijepim riječima, zapravo dobrodošlice svima nama, podrške svima nama, ali dobrodošlice svima onima koji nas prate preko društvenih mreža, a jednako tako osjetili smo evo toplinu tvojih poruka upućenu apsolutno svima, koja nam je više nego neophodna, jer u ovoj situaciji i kamen prestaje biti kamen. Sada nakon ravnatelja, ja vas molim sekundu strpljenja, jer Luka će nešto na mom laptopu morati nešto čačkati malo, da vidimo jednu kratku, prigodnu poruku našeg gradonačelnika, što apsolutno ima svoje mjesto na ovom okruglom stolu, ne samo zbog teme, ne samo zbog ovog vremena, nego nikada ne smijemo zaboraviti da osnivač naše ustanove je grad Zagreb. Evo sad sekundu, samo prepuštam Luki da tu nešto on odradi, što bih ja bolje od njega, ali baš eto ne da mi se sad, jel? Selektiert Message Wert Attachment Yes, Konzert dieses Buchstiele, Subjekt Bogen Material Saar 35. Sendikum Katz des Buchstiele Karte Zagreb Appel sei den P27.11, Siede 222 KB, Flagstatus und Flagge, Schwarze Attachment Yes, dieses Buchstiele, Bogen Material Saar 35. Sendikum. Čini mi se da se nismo čuli gradonačelnika, ali vidjeli ga jesmo. Nije se čuo zvuk. Ne. Ja ga nisam ni čuo ni vidio. Evo. Gradonačelnik je pozvao i rekao da grad Zagreb je grad empatije, tolerancije, otvorenog srca, da čestita Urihovcima na svemu i pozvao zapravo da prebrodimo svu ovu situaciju.
mi jako dobro osjećamo da je grad Zagreb vrlo empatičan, mi to Urihovci jako dobro osjećamo iz godine u godinu i ove tehničke poteškoće koje su sada bile nas isto tako pozivaju da budemo vrlo tolerantni jer čovjek je puno savršeniji od tehnike, ali eto, takva je situacija kakva je. Izjavu gradonačelnika ćete moći čuti i vidjeti na in-portalu, na Urihovoj stranici, na Osvitovoj stranici i nećete biti za nju sigurno zakinuti. Već sada su objavljene, ja sam danas pogledala sve naše portale, obratili su nam se ne samo gradonačelnik, obratila nam se gospođa Galić, gospođa Marinka Bakula i vidjet ćete i moći sve skupa pročitati svima im i ovim putem i ovom prigodom zahvaljujemo na podršci koja je bila izražena riječima, ali ono što je puno, puno bitnije, mi tu podršku od njihove strane osjećamo kroz sve aktivnosti koje su usmjerene prema Urihu. Dakle, vrlo proaktivne njihove aktivnosti svakodnevne. Evo, ovo je bilo nešto što se zove prigodničarski uvod, što je potpuno normalno i u svakoj situaciji kad se otvara bilo koje događanje. A sada ćemo krenuti na ono radi čega smo se eto virtualno, ali i prilično konkretno zapravo ovdje svi skupa našli na ovom našem okruglom stolu. Krenut ćemo govoriti zapravo na ovu osnovnu temu COVID-19 i osobe s invaliditetom, jer imamo puno toga jedni drugima za reći, ali još više puno toga što ne možemo jedni drugima reći jer ne znamo, jer ima još puno nepoznanica. Ali ono što je najbitnije, motivirani smo, želimo, usmjereni smo jedni na druge i sve ono što znamo dijelit ćemo jedni s drugima da bismo što bezbolnije sa što manje žrtava prebrodili ovo vrijeme. Ne kaže se bez razloga da su tijekom evolucije preživjeli upravo oni koji su se prilagodili i zato kao što vidite dinosaurusi nisu s nama jer se nisu prilagodili, tako i korona kriza tražila od svih nas koji se bavimo profesionalnom rehabilitacijom i zapošljavanjem osoba s invaliditetom da svoj rad, da naše metode, naše pristupe, alate, opremu i sadržaj rada prilagodimo novonastalim uvjetima. U trenutku kad smo bili u lockdownu, kad smo odrađivali određene poslove, a vezane, govorimo o Urihu, uz naš određeni projekat LPZ, uz svakodnevne aktivnosti, odlučili smo naprosto, a pogođeni tada i potresom koji je predstavljao još dodatnu ugrozu na sve skupa, odlučili smo da usmjerimo svoju energiju, svoja znanja, svoje kapacitete na to da napravimo, a dali smo ime COVID-19, negativnu knjižicu. Jako smo se žurili iz jednostavnog razloga što smo očekivali da će kroz mjesec i pol nas ovo čudovište napustiti i da ćemo postati demode. I tako je nastala COVID-19, negativna knjižica, ona plava, znate ju već svi. Nažalost, vrijeme nas je demantiralo, odnosno koronavirus nas je demantirao, vratio se natrag, vratio se zapravo još žešći. I onda smo u rujnu objavili drugu COVID-19 negativnu knjižicu, onu narančastu, evo tu vam stavljam u kadar, znate ju, ona vam je jednako tako poznata. Jedna i druga knjižica su odgovori zapravo na izazove vremena. One donose naše preporuke, naše savjete, obrađene iz perspektive naših različitih poslova koje obavljamo, a ti osnovni poslovi su psiholog, defektolog, socijalni radnik, ali jednako tako i radni instruktori. Poteškoće s kojima se susreću osobe s različitim vrstama invaliditeta, s različitim poteškoćama i način na koji mi možemo njima pomoći i na koji način si oni sami mogu pomoći. Te COVID-19 negativne knjižice su postale sastavni dio našeg programa osposobljavanja radnih instruktora, uvrstili smo ih tako i u naše edukacije. Tijekom ove korona pandemije upravo te naše COVID-19 negativne knjižice su nominirane za Europsku nagradu za socijalne usluge 2020. Ušli smo u najuži izbor za tu prestižnu Europsku nagradu u našoj branši u kategoriji izvanredan tim.
U online glasanju široke publike smo dobili najviše glasova, ali riječ međunarodnih sudaca je zadnja. Oni isto daju svoj doprinos. Proglašenje je od 4. srpnja u petak. Ali ja mislim, jednako kao i naši moji suradnici, jednako kao i cijeli URIHO, da samo ulaženje u vrh vrhova je za nas već kao da smo dobili nagradu, ali neovisno tome željno iščekujemo i taj 4. prosinac. Više o svim ovim izazovima s kojima se susreću osobe s različitim vrstama invaliditeta, te kako ih premostiti u ovim nemilim vremenima, govorit će moje kolegice iz URIHO-ve službe za rehabilitaciju, kao i kolega iz Ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom grada Zagreba, kolege iz Centra za profesionalnu rehabilitaciju Zagreb, te Hrvatskog društva tumača i prevoditelja znakovnog jezika. Za početak, naša draga Iva Šušak reći će nam nešto o osobama oštećena vida u ovo vrijeme, nemilo, ali njen osmijeh govori o tome da se osobe oštećena vida i mi zajedno s njima i jedni drugima pomažemo, znaju s ovome nositi. A naš dragi Vojin je pokazao da itekako znaju biti slavodobitnici, a on će se onda, kao što se to običava, reći neka se pripremi i za gospođice Ive Šušak, gospodin Vojin Perić. Ja to sad kao neki televizijski voditelj pokušavam. Iva Šušak, kao Karmela Vukovcolić u najmanju ruku. A i dobro kuham koji je ona. Rekla bi da znam. U redu, izvoli Iva. Slušamo se pozorno. Pa evo, ja ću čisto obratiti pozornost na neke probleme, izazove, obilježja koja osoba s oštećenjem vida, koja su zapravo isplivala ili se potencirala u ovo covidno doba. Kao što znate, oštećenja vida su jako heterogena skupina oštećenja i ne možemo reći da sve što vrijedi za oštećenje vida vrijedi baš za svaku osobu koja ima oštećen vid. Prvenstveno, najneka osnovnija podjela je baš na osobe slabovidne i osobe koje su slijepe. Ali ipak neki zajednički modaliteti funkcioniranja postoje. Veliki problem u ovo covidno doba desio se prema nekim recentnim istraživanjima upravo zbog toga što Svjetska zdravstvena organizacija nije prepoznala osobe s oštećenjem vida kao skupinu koja je od povećanog rizika za oboljenje COVID-19 virusom. I zbog toga nekakvi servisi u zajednici koji su bili uspostavljeni za rizične skupine nisu se odnosili na osobe s oštećenjem vida. S druge strane, osobe s oštećenjem vida i inače jesu u povećanom riziku od socijalne isključenosti, od socijalne izolacije, ne ove socijalne distance koje nam stalno napominju mjere, nego baš od socijalne izolacije zbog nemogućnosti kontaktiranja, samostalnog kretanja, koje opet samo po sebi nije obilježje oštećenja vida, nego više odraz modaliteta funkcioniranja individue s oštećenjem vida. Tako su ove mjere koje su, ajmo reći, u cijelom svijetu naglašavale socijalnu distancu, zapravo donijele, još više donijele na svjetlo teškoće s kojima se suočavaju osobe s oštećenjem vida u svakodnevnom životu. Mi se oslanjamo na ruke, a sad vam kažu ne diraj, zarazit ćeš se. Oslanjamo se na nos, pa ti kažu pokrij ga maskom. Oslanjamo se na druge ljude, ali ti kažu socijalna distanca, ne diraj nikoga oko sebe, zarazit ćeš ga ili Bože, zarazit ćeš sebe. S druge strane, kao samim time što nismo preocijenjeni kao rizična skupina, nismo mogli doći na red prije za dostavu namirnica. Nismo mogli možda koristiti usluge videćih pratitelja. Ali s druge strane, imali smo i odgovornost prema sebi i društvu oko sebe da čuvamo vlastito zdravlje i da brinemo o ljudima oko sebe. Stoga je važno slijepe osobe i osobe s oštećenjem vida, a primarno obratiti pozornost i na osobe sa slabovidnošću, budući se radi o oštećenju koje nije ekstra vidljivo i nije odmah primjetljivo kao naš bijeli štap, naš slatki pas vodič.
Da, i oni imaju povećanu potrebu za drugim oblicima pomoći u vrijeme COVID-a. Obratiti pozornost osobama sa oštećenjem vida na servise koji postoje, a nekako su virtualne prirode, pa je jako pohvalno da upravo Savez slijepih, možda će Voja spomenuti, upravo uspostavlja suradnju sa Bima Eyes aplikacijom koja nudi virtualnog asistenta za osobe sa oštećenjem vida, te omogućiti osobama sa oštećenjem vida veću pristupačnost ili veći pristup ili olakšani pristup virtualnim načinima komuniciranja, kako bi se zapravo ovaj imperativ socijalne distance, ajmo reći, nekako prevazišao na COVID siguran način. Kako je ovaj, ja zapravo nemam osobno iskustvo oboljevanja od virusa, ali imam osobno iskustvo nošenja sa vremenom virusa. I mogu reći da u situaciji kada trebate održavati 2 metra u dućanu, a ne znate šta je 2 metra, ili kada trebate dokučiti mlijeko sami, a zapravo ste posegnuli za džusijem, mogu reći da korona definitivno, osim respiratornih smetnji, kratkog daha, visoke temperature za osobe s oštećenjem vida, ima i mnogo drugih teškoća koje rade našu svakodnevicu turbulentnom. Evo, to je moj mali input, a vjerujem da će Vojo obojati zapravo osobnim iskustvom dalje kako je to biti covidan i slijep u isto vrijeme. Iva, hvala ti puno. Ivin doprinos je dvostruk. Ona je socijalni pedagog, odnosno defektolog u našoj službi. Istovremeno je osoba oštećena vida. Dakle, njen doprinos u ovom smislu i u ovom sadržaju je puno, puno veći nego da je to samo prenio neki stručnjak. Koristim prigodu da pozdravim našu Miju Bivšu Glasnović, a sada Matić, mašemo ti Mija. Dobar dan. Dobar dan. Ponovit ću, s obzirom da mi Luka Zagorac predstavlja opasnost ovdje u sobi, da ne postane novi predsjednik, ja nosim cijelo vrijeme maskicu da se borim protiv njega, a i on nosi maskicu, bori se protiv mene, jer ja imam isto zagorske krvi. Pozdravim i Ljubicu Lukačić, ispričavam se, nisam hijerarhijski išla, Ljubice. Sve u redu, srdačan pozdrav vama. Ja se ispričavam, neki problem je bio, nisam se mogla odmah uključiti. Čovjek je savršeniji od tehnike, napustit ćemo mi iduće godine ovu tehniku, zabranit ćemo kompjutore i sve ćemo dogovarati na klupi u parku i vratit ćemo se dobrim starim vremenima ako trebaju u Krapinsku špilju. Da, slažem se. I tamo će biti dobro, ima vatre i bit će toplo. Vojne, 78 puta smo već ponovili da je sada Vojne na redu. Čestitali smo rođendan, ja sam rekla drugi, Vojne je rekao prvi. Ono što je Vojne rekao, to je najbolja zapravo istina. I ono što je najvažnije, dobrodošao Vojne u naš daljnji zajednički život. Slušamo te, Vojne. Sve vas pozdravljam i prije nego vam počnem pričati o COVID-u kao nečemu što ste dobili, što imate i što morate preživjeti. Htio bih samo jednu malu digresiju u odnosu na Uriho i njegov dan. Dakle, čestitam vam jer ste nadrastli prosječno poduzeće. Zanemarimo osoba gdje su zaposlene većinom osobe s invaliditetom. Dakle, uspješno zagrebačko poduzeće koje ima što ponuditi, ima što reći, ima jedan pametan portal koji ja najradije čitam, jer tamo imam informacije koje me neposredno zanimaju zbog samog mog statusa, ali i informacije koje nisu vezane uz osobe s invaliditetom, vrlo širokih pogleda, dobrih kritika i dobrih analiza. Tako da vam čestitam ovaj vaš dan i doista hvala vam što urbanizirate neko moje vrijeme im portalom, ali u isto vrijeme što ste doista u Zagrebu značajan subjekt koji ne samo da okuplja osobe s invaliditetom, nego zna proizvest ono što treba u pravo vrijeme, što je dokazao kad je bio onaj lockdown. Ali isto tako o vama često pričamo i u Skupštini kao o nečemu što je uspješno i kao jednom od subjekata uspješne politike Milana Bandića na socijalnu politiku, a i sveukupnu politiku koja se događa u Zagrebu. Sad mi dopustite da vam malo pričam o COVID-u iz problema. Naime, neću ponavljati ono što Iva rekla, jer to je sve točno.
Ali što mislite o slijepoj osobi koja se nađe u javnom prometu? Dakle, mora se primiti, mora dotaknuti nekoga, mora, jer funkcionira na dodir. Maska pokrije miris. Dakle, opet ste ostali bez jednog čula, koji do duše uzme i korona, kad se pojavi i čulo i okus, dakle i miris i okus, ali svejedno maska vas totalno dezorijentira. Ja imam sad nemam masku jer sam sam ovdje, inače imam masku koja ima filter unutra i koja se može koristiti mjesecima ako se mijenja filter. I ta maska je malo deblja. I ja doista mi smeta orijentaciji, kao da slabije čujem kad stavim masku. Dakle, doista si dezorijentiran i pored svega ovoga što te čeka, o čemu je Iva vrlo zorno govorila, ti zapravo imaš i tu smetnju orijentacije. Ono što ću vam govoriti o COVID-u je, on se meni pojavio, zapravo ja sam prvi simptom osjetio 19.10. 20.10. sam se išao samo inicijativno testirati i 21.10. saznao da sam pozitiv. No, simptomi nisu bili tako grozni, ja sam ostao doma do 28.9., ne znam više sam, ali kad sam vidio da je vrag odnio šalu, da se temperatura uvijek vraća, a da ja ostajem bez kisika, odnosno da počinjem malo i nesuvislo u pojedinim trenucima govoriti, otišao sam u bolnicu. U bolnicu su me stavili na kisik, nije baš išlo nešto nabolje i otišao sam na respirator. Ljudi su obično na respiratoru 2 tjedna, ja sam bio tjedan dana. Za tih tjedan dana pojavile su se bakterije koje se lako pojave u bolnici, dakle sepsa. Cijela moja obitelj, svi ljudi, prijatelji i tako dalje, kad su čuli za sepsu, mislili su, eto, zar se iz toga može izvući? Ma može. Ne znam šta je tu presudno. Neću govoriti, neću mistificirati. Neću govoriti o jakoj volji. Sjećam se kad su me budili i govorili, jer za vrijeme sondiranja, odnosno te inducira, nemo kome tako reći, mada to nije to, lako vas bude i pitaju jel me čujete. Ja sam kimnuo glavom jer drugo ne možeš, ali sam bio cijelo vrijeme kontaktibilan, znači kad bi me god probudili, ali ono što morate znati da dok ste na respiratoru ste u crnoj rupi. Nema dana, nema vremena, nema ničega osim kad vas bude i neki vaši košmari, dakle pojave neke iz realnosti koju ste živjeli i tako dalje. Tako da ja sam posle imao male zbrke u kalendaru, kad igra Dinamo, kad je ovo, kad je ono, jer fali tih 7 dana i stalno misliš što sad. Nazoveš obitelj kad možeš, dakle kad sam prvi put mogao nakon toga i postavljaš neka glupa pitanja u smislu, ne znam, šta je bilo ovo ili bilo ono, to su pitanja koja su već promašena. Ne? Tako da ono što me je čekalo još, a o čemu nisam vodio pažnju, što svi moji nalazi krenuli ka gore, čudnovato, bilo je da kad sam se već liječio i dobri nalazi i sve, kad je bila totalna uzlazna putanja, ja sam išao stat na noge. I zapravo sam skoro propao kroz vlastite noge, jer su mi mišići atrofirali. Dakle, u tih 7 dana dok ste na respiratoru, a da ne govorim, saznao sam za čovjeka 40. godina koji je bio 2 tjedna na respiratoru i koji praktično će trebati fizijatra da se opće uspravi, da se vertikalizira. Ja sam posle toga stalno hodao, uporno, sad hodam doma i sad imam, dakle, nisu još 2 tjedna od kog sam izašao iz bolnice. Sad imam problema jedino kad idem više katova gore. Sve drugo sam nekako uspio savladati. Nije to još stabilnost i neće dugo biti, jer kažu, svi koji su preboljeli i lakši oblik COVID-a imaju dugo problema posle s kondicijom. Jučer sam saznao da jedan čovjek od 50 godina u Sarajevu, slijep, umro od korone, bio je 2 tjedna na respiratoru i nije preživio. Dakle, čuvajte se, to je jedno nevidljivo zlo, to je nešto što, ja kad sam slušao u Dubravi te kašljeve ljudi po noći, to je kašelj kao da kašlje vrana. To nije ovo zemaljski kašelj, to je neki čudan kašelj koji pišti, koji krešti. I stalno sam pomišljao, Bože, tko je to zlo donio na zemlju, da čitav svijet
bacio temperaturu, bacio brigu, bacio boli. Evo, moram vam reći da ponovno kažem, neću mistificirati jer ja to ne volim. Ja volim racionalno sagledavati stvari, ali jesam kršćanin i reći ću, očito je Bog imao još nekih namjera sa mnom ovdje, da budem s vama, da budem sa svima onima koje volim, da budem sa ljudima koji se, kao svi mi ovdje, borimo za neko bolje za osobe s invaliditetom. I završit ću sa hvala vam na svemu što radite. Hvala vam u ime svih koje zapošljavate i hvala vam što ste me imali strpljenja slušati. Vojne, od srca hvala što si s nama. Od srca hvala što je, dragi Bog, uslišao tvoju želju da imaš još puno posla na zemlji. I sa svojima si i dalje. E, Višnja, žao mi je što ću vas ja u neko vrijeme morati napustiti, ali evo, to je neko moje iskustvo. Hvala najljepša. Hvala od srca. Osobe s intelektualnim teškoćama čine 2-3% svake populacije, pa tako i naše u Hrvatskoj. U našoj ustanovi ih je puno više, nekih čak i do 20%. I naša Jelena Opačak će nam izvješće svojih nekoliko minuta, a koje je i posvetila i puno više od tih nekoliko minuta u našim COVID-19 negativnim knjižicama, naročito u drugom dijelu, upravo izazovima rada s njima i njihovog rada zapravo i života s nama. Izvoli, Jelena. Evo, hvala, lijepi pozdrav svima. Kao što je gospođa Višnja već spomenula i kao što su i dosadašnji govornici rekli, za sve ovo vrijeme pandemije, za sve nas je izazov. Brojne teškoće s kojima se mi suočavamo jednako tako su velika enigma, odnosno teškoća i za osobe sa intelektualnim teškoćama. Ono što možemo izdvojiti posebno za njih nije ništa puno drugačije nego za sve nas. Moraju se pridržavati svih mjera, moraju paziti na sve što se događa i moraju paziti na distancu i na sve propisane mjere. Ono što je posebno i što možemo izdvojiti da je specifično za populaciju osoba sa intelektualnim teškoćama je to da osobe sa intelektualnim teškoćama zbog svojih smanjenih kognitivnih sposobnosti u većoj ili manjoj mjeri su često u poziciji izoliranosti od toga da ne mogu doći do potrebnih informacija, od toga da u šumi informacija kojim su im predstavljene kroz medije i kada sve to slušaju, ne mogu dovoljno dobro razumjeti i shvatiti što je to iznimno bitno i onda dolazi do porasta anksioznosti, kao kod većine nas, ali kod njih još više, te se javlja onaj nekakav strah i što sad. Ili se javi intenzivni strah što sad i panika, ili dođe do toga, do nerazumijevanja informacija i onda one reakcije, ma dobro, to i nije tako nešto strašno. Ono što u svemu tome također predstavlja veliki problem što osobe sa intelektualnim teškoćama često trebaju podršku osoba oko sebe. Bilo da žive u nekakvoj zajednici poput organiziranog stanovanja, što je česti slučaj, ili žive sa nekim od svojih skrbnika, bilo da su roditelji, bake ili djedovi, braća ili sestre, te se često oslanjuju na njih u svom svakodnevnom životu. U ovom dobu pandemije i svih mjera koje su tu, a posebno mjera fizičke distance i nekakve izolacije ako do nje dođe, osobe sa intelektualnim teškoćama jednostavno gube taj oslonac koji imaju i ne mogu se pouzdati u osobu koja je pokraj njih. Ne smiju prići blizu, ne mogu razumjeti neke potrebne informacije, nemaju koga pitati i dolazi do povećanog rizika i od oboljevanja. Ono što su dosadašnje istraživanja pokazala, konkretno za osobe s intelektualnim teškoćama koje žive u zajednicama, poput organiziranog stanovanja, je da su stvarno u većem riziku od oboljevanja, konkretno baš bolesti, odnosno infektivnih bolesti respiratornog sustava, zbog toga jer su podložnije, znači u grupi ljudi, zarazi od toga. Također osobe su s intelektualnim teškoćama pokazalo se da su sklonije pretilosti, što je također jedan od
rizičnih faktora za oboljevanje od koronavirusa, kako je do sad pokazano. U svemu ovome, što bi bilo dobro i što je možda potrebno, prije svega od strane nas stručnjaka, a onda i cjelokupne javnosti i ljudi i građana i okoline osoba s intelektualnim teškoćama, je da budemo dostupni. Da budemo dostupni, da budemo razumljivi, da damo jasne upute, jasna pojašnjenja svega onoga što nije jasno i njima nije na neki način jasno, i da budemo konkretni. Da ne dajemo hrpu informacija kao što to čuju u medijima, nego da na jedan jednostavan način im pojasnimo ono što trebaju znati, da im pružimo podršku i da budemo tu za njih. Ono što je prepreka je ta fizička distanca, gdje ne možemo mi kao stručnjaci biti toliko dostupni u direktnom kontaktu jedan na jedan, biti blizu i osobi prići i pojasniti i biti tu za njih, nego to najčešće sada ide na online podršku, a osobe s intelektualnim teškoćama često su u poziciji da nisu toliko upoznate i vješte sa novim tehnologijama ili ih i nemaju kod kuće. Također skrbnici koji su uz njih isto tako su starije životne dobi i nisu u mogućnosti im pružiti i omogućiti da dobiju, recimo, virtualnu podršku od strane stručnjaka. I tu se, evo, i mi moramo pronalaziti načine kako se prilagoditi i ipak biti dostupni za tu populaciju, jer kao što je već gospođa Višnja rekla, oni čine određeni postotak među nama i svakako ih ne smijemo zanemariti. A ja sam sigurna da oni na velik način će biti i zahvalni i dalje su, evo, i u našoj ustanovi velik dio radne populacije i moramo biti tu za njih. Hvala ti, Jelena, na tome doprinosu. Svakako, nastojimo koliko je god maksimalno moguće, ali eto, sve ono što je u našim rukama mi ćemo nastojati poduzimati, a postoje i neke okolnosti koje naprosto ne možemo kontrolirati. Naš dragi Frane Dadić, kojega znamo iz svih mogućih aspekata, iz svih mogućih projekata, iz našeg dragog matičnog ureda gradskog za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom, a on baš radi u sektoru za osobe s invaliditetom. On nama poznat, a ja vjerujem da i on nas je već imao prilike itekako upoznati, se svakodnevno na puno, puno široj razini od nas susreće sa poteškoćama osoba s invaliditetom u ovim zadnjim mjesecima, dakle od proljeća na ovamo. Govorimo sada samo, po debelim navodnicima samo, to je glavni sada aspekt, a to je COVID-19. Frane, što nam vi možete u nekoliko minuta, koliko je moguće sažeti onoga s čim se sada susrećete, a što vam do sada nije bila svakodnevica? Slušamo vas. Evo, prvo ću vas sve pozdraviti. Vi ste već na početku ste rekli da vas pozdravlja i pročelnica i zamjenica pročelnice, a ja ću još jednom se u njihovoj svim sve pozdraviti. Pa, mislim, znate, kao što znate, ovo su izazovna vremena za sve, a kamole ne za osobe sa invaliditetom, osim što je, znači, taj nesretni COVID nas sve pogodio i taj potres u isto to vrijeme, kako je to sve započelo, i to je gradsku upravu i kao grad Zagreb doveo stvarno u nezavidnu poziciju kako se nositi s svime time, ali mi smo, koliko je to bilo moguće, sve naše aktivnosti smo nastavili dalje provoditi redovne, znači to je suradnja sa svim našim ustanovama, među ostalima, ja mogu reći osobno, kao što ste vi rekli, surađujem najviše sa URIH-om, tako da mislim da je sa strane grada, da smo sve naše obaveze i sve našu podršku i sve da smo nastavili dalje kako je do sada išlo. Ono što mogu reći je da su, znači, i druge stvari tipa natječaja, poziva i svih drugih stvari koje su osobe s invaliditetom koje se javljaju, znači iz udruga civilnih društava, da se i dalje provode, među ostalima i stipendije za osobe sa invaliditetom i druge stvari. Znači, osim toga, mogu reći da smo kad su najveći problemi bili, a to je, znači, kada je sve to započelo još u 4. mjesecu, a i onda u 9. mjesecu, da je grad Zagreb u suradnji sa Dobrim domom Zagreba i u suradnji sa Caritasom Zagrebačke nadbiskupije i sa Crvenim križom, da su bili dostavljeni interventni paketi
koji su sadržavali namirnice, higijenske potrepštine za osobe s invaliditetom i za starije osobe koje su u samačkim kućanstvima, a da se nalaze u evidenciji. Pominjem još jedan da to sam provedeno u realizaciji ove aktivnosti, da je sa organizacijama civilnog društva i sa volonterima koji su se javili samom uredu. Neću ja previše govoriti o svemu tome, mislim već sve što ste su kolegice bile rekle, to je sve o svoji što se tiče strane grada Zagreba, znači mi se evo ga, udario nas sve taj COVID jako, mislim da svime koliko možemo, da dalje nastavljamo suradnju sa svim osobito sa onima kojima je grad Zagreb osnivač, ali naravno i sa svim građanima grada Zagreba koji su pogodili ovom epidemijom, mislim da ćemo mi to izgurati, nadam se da će se sljedeće godine sve natrag vratiti u normalu. Ja, toliko od mene. Frane, hvala za sve što ste činili, dakle vi osobno, ali i matični ured u kojem ste, jednako tako i grad Zagreb, što ste činili, što činite i ono što očekujemo jednako tako da ćete činiti. Hvala vam još jedanput. Naša kolegica Ana Barić, koja je ovih dana potpisala ugovor na neodređeno vrijeme za voditeljicu odjela za radno socijalnu skrb u našoj službi za rehabilitaciju. Čestitamo, Ana. Na onome neodređeno, jer voditeljica već jesi, a sad si na neodređeno vrijeme. Će govoriti o onome što je, a zajedno su u knjižici sudjelovale Jelena i Ana Barić, pa su se sada podijelile. Zajedno su odradile tekst vezan za osobe s intelektualnim teškoćama i za osobe sa kroničnim bolestima. Ana će govoriti o osobama s kroničnim bolestima, a da ih nabrajamo, trebalo bi nam 78 okruglih stolova, pa smo se, zapravo ste se odlučile za one najosnovnije u ovim izazovnim vremenima. Izvoli, Ana. Dobar dan još jednom. Pa, kronični bolesnici nisu naravno nužno osobe s invaliditetom, ali budući da su spadaju u visoko rizičnu skupinu, zato su naša tema, tu bi najviše istaknula bolesti višnog sustava, bolesti srca, bubrega, jetre, različita neurološka stanja, dijabetes, teškoće sa slezenom, imunološkim sustavom i prekomjernom težinom. U prilog tome govori jedan podatak koji sam evo sasvim slučajno ovih dana pročitala u medijima, podatak dolazi iz naše COVID bolnice u Dubravi, koji kaže da 90% oboljelih koji su kod njih na liječenju imaju od prije dijagnozu visokog krvnog tlaka i dijabetesa. Mislim da je to podatak koji govori zbilja sve, tako da evo, zato oni stvarno jesu osobe kojima je u ovoj stvarno izazovno vrijeme i potrebna je nekakva dodatna skrb, ali najviše od njihove strane. Zato što ono što ne postoje nekakve posebne mjere koje bi njima pomogle, osim da se čuvaju, da ih mi čuvamo, pa im se tako cijelo vrijeme preporučuje da se što manji izlažu mogućnosti zaraze, da obavezno nastave koristiti svoju terapiju, da prakticiraju što više nekakav zdrav način života kako bi očuvali svoje i fizičko i mentalno zdravlje. Važno je da prate svoje simptome koje inače imaju u tijeku bolesti, kako bi mogli uočiti nekakvu razliku koja bi se pojavila, pa koja bi im ukazala na ipak mogućnost zaraze. Što nije uvijek lako, ali evo, to je nešto što je za njih definitivno preporuka. Važno je, naravno za njih je svakako preporučivo i važno cijepljenje. Važno je da se što manje izlažu na javnim mjestima na kojima je velika količina ljudi. Već sam spomenula aktivnost koja je zapravo za sve nas bitna i zapravo većina mjera koja je za njih cijelo vrijeme na snazi. A sad je s obzirom na broj i s obzirom na situaciju kakva je, zapravo se primjenjuje sad i na sve nas. Tu bi još dodatno istaknula radno aktivne osobe s kroničnim bolestima, jer oni su naravno veliki dio populacije i za njih je cijelo vrijeme važno da su u kontaktu sa svojim poslodavcem vezano za svoje dijagnoze, da ako poslodavac do sad nije bio s tim upoznan, da ga sad upoznaju, kako bi im se maksimalno omogućio rad na siguran način. Ako je moguće, poželjno je osobama s kroničnim bolestima omogućiti rad od doma, a ako to nije moguće, organizirati nekako fleksibilno radno vrijeme,
omogućiti mu rad, da je sam u prostoriji ili maksimalno sa još jednim kolegom, maksimalno da održava evo, ovakve sastanke na različitim platformama kako bi se izbjegao kontakt sa drugim kolegama ili korisnicima ovisi o kakvom se radnom mjestu radi. Ono što bi zapravo za kraj naglasila za osobe sa kroničnim bolestima, da oni nisu nužno podložni zarazi, ali ono što se kod njih evo, nerijetko događa, da kada se zaraze, njihova klinička slika je teža, a samim tim i oporavak puno duže traje i puno je teži. Evo, to je to u kroničarima. Hvala ti, Ana. Nije bilo lako sažeti ono što sam rekla, da ne znam koliko desetaka okruglih stolova i kroničnih bolesti, dragi Bože, koliko ima, nije lako to bilo sažeti nešto rečenica. Jako nam je drago da su hrabre snage Centra za profesionalnu rehabilitaciju Zagreb s nama, predvođeni Mijom, rekli bismo naše gore list. Mija Glasnović, moram se navikavati na ono Matić, dakle Mija. Da, razumijem. Mija Matić, ali to je radi drugih i to, je, i to tako moramo. Tu je Filip Kozlica, isto ću reći i naš Filip Kozlica, zbog toga što u puno drugih stvari, naročito vezano za udrugu Osvit, surađujemo i Darko Sobota, eto, meni najmanje poznata osoba, baš ne znam zbog čega, naravno šalim se. Vi ste se suočili i suočavate se svaki dan od proljeća na ovamo sa vrlo sličnim, da ne kažem istim poteškoćama, jer imate istu populaciju s kojom ste u kontaktu svakodnevno, neovisno da li dolaze u vaše urede ili vi odlazite na teren. Nisu jednostavne situacije, suočili ste se za vas isto s nečim potpuno novim i sve ono što ste učili na fakultetima, na početku baš nam i nije bilo od prevelike koristi, ali onda smo učili, čitali, imali i vlastita iskustva. Recite nam kakva su ta vaša iskustva, u čemu ste se, a sigurno ste se pomakli u puno toga i u pozitivnom smjeru od onih prvotnih šokova, gdje ste skupa sa svima nama sada. Slušamo vas. Kako se vi dogovorite, mi ćemo to poštivati. Evo, lijepi pozdrav svima. Ja mogu možda započeti sa nekakvog svog iskustva, a onda pozivam svoje kolege da isto tako kažu svaki svoj komentar, naravno. Evo, ono što bih možda prvo nekako naglasila, nakon onog prvog lockdowna mi smo zapravo počeli normalno sa radom i danas naša ustanova normalno funkcionira. Mi normalno, znači, primamo korisnike, radimo obrade i isto tako odlazimo na teren. Pokušavamo i pridržavamo se zaista svih propisanih epidemioloških mjera kako prema svojim zaposlenicima, tako zapravo i prema svim korisnicima. Međutim, evo, nažalost, niti to nije zapravo nekad dovoljno da bi se spriječio, da bi se spriječilo oboljenje od COVID-a. Možda nekakvi izazovi trenutno koji jesu, definitivno je sve veći broj samoizolacija, kako i kod naših zaposlenika, što nam zapravo nekako otežava mogućnost organiziranja samog rada, samih obrada, ali isto tako je jedan od problema s kojim se suočavamo da su sve više i korisnici koje pozivamo na obrade također u samoizolaciji ili su možda trenutno boluju od COVID-a, pa onda se i na taj način jednostavno mijenja to nekako funkcioniranje doslovno iz dana u dan. Otkazuju se obrade, pokušavamo zapravo pozvati ljude da kad se oni budu osjećali da su u redu, da mogu doći i da se osjećaju sigurno, da nam se jave. Ono što svakako naglašavamo svakoj osobi koju pozivamo na obradu, da ukoliko se ne osjeća dobro ili ukoliko se ne osjeća sigurno da bi došla i prisustvovala, znači može odgoditi i može nam se javiti u trenutku kad će ona smatrati da je u redu da dođe. Također, jedan od izazova nam trenutno predstavlja naš odlazak na teren. Znači, svi naši stručni radnici zapravo mogu čak reći kroz sve usluge koje provodimo, na neki način imaju obveza odlaska na teren i to je ono što je trenutno problem. Što zbog preporuke da se ne ide u kontakte, da se izbjegava zatvorene prostore, nekad se radi
o terenima gdje su poslodavci jako velike firme, jako velike ustanove, gdje radi puno ljudi. Mi smo pokušali to organizirati na način da sve ono što možemo zapravo odraditi telefonskim putem, putem maila, pokušavamo. No, nama je taj kontakt recimo izuzetno bitan, nama je observacija osobe u radu izuzetno bitna i to je nešto što sad trenutno nam je evo, malo teže za organizirati. Još uvijek naši radnici odlaze na teren jer jednostavno moramo odraditi taj dio posla, ali je zapravo teško to sve uskladiti. Međutim, evo, nadamo se da će se s vremenom ta situacija popraviti i da će nekako se, mislim da nam je svima to želja, ova pandemija se smiriti i da ćemo nekako ipak uspostaviti normalan način rada na neki način. Evo, ja pozivam moje kolege ovoga da se uključe, da pače sa komentarom ako žele nešto nadodat, možda što sam ja izostavila. Evo. Vezano za ono zadnje što si rekla da očekujete da će biti normalno, ja bih samo dodala iz svojih usta u Božje uši. Mislim da je to najveća želja. 7,5 ili koliko sam već milijardi 8 možda stanovnika naše zemlje. Evo, Mija vam je uputila poziv. Ja bih još, ako mogu ja još samo nešto nadodati, ja se slažem sa svime što je Mija rekla. Naravno, stvarno smo sa naše strane unutar CPR-a osigurali sve mjere koje je preporučio Zavod za javno zdravstvo, zaista ga se pridržavamo. Od toga da mi kao stručnjaci nosimo maske prilikom komunikacije sa klijentima, njima osiguravamo maske ako su slučajno došli bez maske, imamo dovoljno velike prostore. Izazovno nam je znalo biti kad nam dolaze osobe sa oštećenjem sluha, kada ne možemo pričati pod maskama, u tom slučaju nosimo vizire, uzmemo najveću prostoriju da razmak bude čak i veći od 2 metra i tako dalje. Međutim, suočavamo se sa još jednim problemom, a to je taj teren koji je Mija spominjala. Lako je doći na teren gdje se ljudi pridržavaju preporučenih mjera Zavoda za javno zdravstvo. Međutim, može se dogoditi, i dogodilo se, i događalo se, i događat će se da dođete na teren gdje se firma ne pridržava tih mjera, gdje dođete u pogon gdje ljudi ne nose maske. To su sad izazovi gdje naprosto ja smatram da mi moramo koristiti naš zdravi razum, pa ako treba i okrenuti se na peti, otići doma i ne završiti možda obradu, upozoriti ih svakako na to, ali ja mislim da mi moramo prije svega štititi sebe, jer u današnje vrijeme stvarno ne možete vjerovati nikome, ne zato što ljudi lažu, nego zato što ni sami ne znaju o čemu, da li su možda pozitivni ili nisu. To je recimo jedan od problema možda koji bi ja volio istaknuti. Zaista pokušavamo, kako je Mija rekla, svesti kontakte na minimum, barem ovaj dio koji mi ne možemo kontrolirati. Mi možemo kontrolirati stvari koje se događaju kod nas unutar ustanove, ali vani na terenu teško možemo utjecati na to. Tako da onda taj kontakt smanjimo na minimum, odradimo telefonski putem dostupnih tehnologija. Pokušavamo i na mjestima gdje smo već više puta bili, gdje poznajemo i zaposlenike, i rad, i ustanovu i tako dalje, da možda tamo čak ni ne odemo na teren, nego doslovno odradimo sve putem telefona. Naravno, tu se konzultiramo da li je to u tom času moguće ili nije moguće, ali stvarno smatram da na taj način možemo maksimalno doprimjeti zaštiti zdravlja svih nas. Znači, ne samo nas kao stručnih radnika, nego naravno i naših klijenata, osoba s invaliditetom. Hvala, Darko. Ove kockice se miješaju, pa malo lijevo, malo desno, onda ja sad vas tražim gdje ste. Filip nije sada tu s desne strane. Filipe, imaš li ti nešto? Nemam ništa posebno dodati što se tiče stručnog dijela, tu su Mija i Darko doma. Ja bih htio samo pozdraviti sve prisutne, zaželjeti Uriku sretan rođendan i čestitati vam novoj COVID knjižici. Odlična je prvi i drugi dio, pogotovo ilustracije misteriozne Mije od 7 godina. Eto ništa, ja vam želim svu sreću u daljem radu. Nemam podijeliti neko stručno iskustvo jer sam više usredotočen ovaj administrativni dio prema radnicima, ne prema osobama s invaliditetom. I u tom dijelu, naravno, isto kao i u ovom drugom dijelu, se trudimo što više toga odrađivati digitalnim putem, uključujući, na primjer, evo imamo zapošljavanja, pa obavljamo razgovore za posao putem platformi koje su nam dostupne. ISO eksterni audit nam sljedeći tjedan ide prvi put isto online,
Tako da trudimo se što manje smanjiti kontakte i držati se svih propisanih protokola. Hvala ti, Filipe. A ja bih molila, ako je moguće, da misteriozna Mija u nekom trenutku samo malo uđe u kadar, da prestane biti misterija, a znamo tko se za to može pobrinuti. Hvala unaprijed. Vesna Zečirević željno čeka, neka se Mija u međuvremenu misteriozna pojavi. Vesna Zečirević ne čeka da se Mija pojavi, nego se samo tako rečenični sklop posložio. Čeka da nas vrijedno informira o osobama s motoričkim poteškoćama kojima nije nimalo jednostavno u ovim vremenima, kao niti nikome od osoba s invaliditetom, a i kompletne populacije. Vesna Zečirević, mikrofon je tvoj na ovih nekoliko minuta. Slušamo te. Hvala Višnja. Evo, sve vas srdačno pozdravljam i nadam se da me dobro čujete. Da. Super. Evo da. Ga. Dakle, kada govorimo o motoričkim poremećajima, odnosno osobama s motoričkim poremećajima, prema centrima za kontrolu bolesti i prevenciju u SAD-u, osobe s motoričkim poremećajima u pravilu nemaju urođeni rizik, pojačani rizik od oboljevanja, odnosno zaraze i oboljevanja od COVID-19 bolesti. Međutim, mogu dobiti biti u pojačanom riziku posredno. Dakle, to se može dogoditi jer znamo dakle da često neki oblici motoričkog poremeća, recimo kod cerebralne paralize, ona može u svojoj kliničkoj slici obuhvaćati još dodatne neke bolesti ili teškoće, recimo epilepsija. Osoba može također imati psihičke teškoće zbog kojih mora dodatno uzimati farmakoterapiju, različite vrste tableta, lijekova i tako dalje, zbog čega se može onda snisiti imunitet malo više u odnosu na neku prosječnu, odnosno zdravu osobu, te zbog toga onda u pojačanom riziku u odnosu na tu zdravu osobu zbog tog sniženog imuniteta. U tom slučaju treba pomoći liječnik koji će onda toj osobi pripisati dakle, neke dodatne vitamine ili nekakav poseban način prehrane sa vitaminskim nadomjestima, dodacima. Osim liječnika tu će pomoći i neka druga osoba toj osobi, ako se dakle radi o osobi s motoričkim poremećajem koja je otežane pokretljivosti, ruke, šake, općenito otežane pokretljivosti ili potpunosti onemogućene pokretljivosti, pa ćemo je tako možda pomoći skuhati jelo koje je preporučio liječnik, otići umjesto nje u ljekarnu po lijekove, vitamine ili joj pak fizički pomoći u tome da dođe do ljekarne, pri čemu i mi također onda moramo voditi računa o svojim dakle, mjerama opreza, dakle nositi masku, ne pružati fizičku potporu u trenucima kada to osobi nije nužno potrebno, znači to fizičko vođenje kada pomažemo osobi s motoričkim poremećajem je često neizbježno pa se tu krši ta distanca. Ali velim, stoga treba dakle, procijeniti u kojem opsegu i u kojim segmentima je baš toj osobi potrebna naša takva pomoć. Ponekad osoba s motoričkim poremećajem ima osim motoričkog poremećaja na otežano razumijevanje informacija ako se radi o osobi sniženog intelektualnog funkcioniranja, pa će zbog toga možda malo teže usvojiti ili neće uopće moći usvojiti aktivnosti mjera prevencije, mjera zaštite, recimo potpuno ispravno pranje ruku, dezinfekcija prostora ili pak ono što sam već ranije spomenula, nekakve kuhanje ili pripravak jela određenih koji su potrebni. Također, recimo, način ispravnog dezinficiranja predmeta i tako dalje. U tom segmentu, u tom dakle, području ćemo također vjerojatno vježbati dodatno s osobom, dajući joj, dakle, ponavljajući joj upute aktivnosti, demonstrirajući joj. Pri tome se možemo koristiti različitim dodatnim didaktičkim materijalima, na primjer različitim vizualnim, slušnim, taktilnim, mirisnim i tako dalje. Pričama iz svakodnevnog života, primjerima kojima ćemo onda zornije dočarati osobi što zapravo treba raditi. Ukoliko to nije dovoljno, jednu aktivnost koja je možda kompleksnija možemo razdijeliti u više manjih koraka, od kojih onda svaki postepeno
predučavamo i vježbamo, dakle, dok osoba ne postane u potpunosti samostalna ili barem djelomično samostalna u tome. Kao što znamo, osobe s motoričkim poremećajima mogu biti različitog intenziteta, dakle, od onih najslabijih, jedva vidljivih, do onih koji su zbilja intenzivni, dakle, gdje osoba možda, osim što je možda u kolicima, možda ne može pomicati niti ruke ili ih slabije pomiče, možda nema dobra niti hvat, vjerojatno možda ima problema i sa gutanjem, s tim dijelom motorike i tako dalje. Znači, kada govorimo o samoj pomoći inače toj osobi, mi moramo pripaziti na način komunikacije, odnosno pristup. Ponekad treba prihvatiti činjenicu da će osoba možda reći ne, nije mi potrebna, dakle, pomoć, i to treba naprosto poštivati. Ne smijemo biti upadljivi, odnosno nametljivi, treba neutralno pristupiti, bilo da sretnemo osobu na cesti koja se možda pokušava malo odmaknuti od nekakve veće grupe ljudi radi te distance, pa ako je u kolicima ili vidimo da ima štake ili slično, možda ćemo je pitati mogu li vam pomoći ili smijem li vam pomoći radije nego ajde dajte da vam pomognem, uzeti ga ono automatski pod ruku i slično, jel? Jedna od teškoća koja se kod osobe s motoričkim poremećajem može dogoditi je i teškoća da opiše, odnosno izrazi ono što treba verbalno, pa će to ponekad otežati liječniku samom proces dijagnostike ukoliko je osobi teško opisati vlastite simptome ako osjeća, te će i tamo onda trebati pomoć isto. Možda da je omogućimo pisanje. Ako ne može pisati, možda putem nekakve drugog načina, recimo imitacija ili nešto slično. Trebam naglasiti još da kod same pomoći, pomoć osobi može dati ili član obitelji ili osobni asistent ili ostale osobe u užoj i široj okolini. Može, dakle, kolege, prijatelji i slično. Treba paziti na, najviše treba zapravo procijeniti preostale mogućnosti osobe s motoričkim poremećajem i zahtjeve iz okoline koji se pred nju postavljaju, odnosno u ovom slučaju zahtjeve aktivnosti koje osoba treba izvršiti, kao na primjer, kao što sam rekla, pripravljanje hrane ili dosezanje nekakvog predmeta, ispravno pranje ruku, dezinficiranje i ostalo. I u tom segmentu onda, dakle, kada zahtjev aktivnosti prelazi, dakle, granice njezinih mogućnosti, u tom području osoba, dakle, počinje imati teškoću i onda tu treba zapravo pružiti tu pomoć, to jest procijeniti na koji način onda da li u potpunosti umjesto nje izvršiti tu aktivnost ili samo djelomično. I to je isto važno jer najčešće, kao što sam već spomenula, kod ovih osoba vodimo se onom fizičkom podrškom, jel? Pa baš zbog toga je valjano procijeniti koliko zapravo treba i u kojim segmentima treba kako bi se što manje dodirivalo, jel? Pogotovo ako nemamo zaštitne rukavice. U principu trebali bi ih onda imati, pogotovo ako umjesto osobe radimo zapravo u potpunosti neku aktivnost, recimo stavljamo umjesto nje masku na lice njezino. Naravno, ne smijemo pritom dodirivati logično ovaj dio koji ide na lice i tako slično. Jel? To bi bilo to, pretpostavljam. Da, to je bilo to i već sam, dakle, rekla da je potrebno obratiti pozornost na komunikaciju i sve ostalo, dakle, što uz to ide. Nije jednostavno sažeti ovako široka područja i puno nam je jednostavnije bilo kad smo pisali, jer kad se raspišeš onda nema ograničenja, ali sažeti to u nešto rečenica puno je teži zadatak od onoga kad smo pisali. Pretpostavljam da ćete se složiti sa mnom. Jer se sve čini bitno, a i u ovom vrijeme COVID-a fakat je sve bitno. Od najjednostavnije sitnice do onih najkrupnijih stvari. Naša Iva Baričević, moram se i kod nje kontrolirati kao kod Mije, bivša Hiršu, a ja još uvijek imam pod Hiršu, ali ona se ne ljuti. Iva Baričević, sama osoba oštećena sluha i ona je edukacijski rehabilitator, odnosno edukacijska rehabilitatorica, moramo poštivati rod, će nam reći, a o čemu, nego o poteškoćama osoba oštećena sluha. Ona to...
sama može iskusiti svakodnevno na svojoj koži. Ona nije jedna od suautorica u ovoj knjižici iz vrlo jednostavnog razloga što je tada bila još na porodiljnom dopustu, ali nam se zato sada pridružila na ovom okruglom stolu da nam kaže nekoliko vrijednih informacija koje će nam svima biti od velike koristi kada upravo u radu i u životu s osobama s oštećena sluha u ovim COVID vremenima. Izvoli, Iva. Hvala Višnja. Se mi čujemo? Da, da. Ok, da sebi ne čujem, samo da sam mjesim Višnja pa radim. Pre u najboljem redu, samo pričaj. Evo, sada. Hvala, znači još jedna pozdrav svima. Znači, moja tema su osobe s oštećenjem sluha. Kao što je svima poznato, osobe i gluhe, znači gluhe i nagluhe osobe sve već i ranije susretali su komunikacijske barijerama u svakodnevnim uobičajenim situacijama, a ova globalna pandemija je još više, znači, dodatno otežala njihovo svakodnevno funkcioniranje. Znači, pandemija je stvorila situaciju kršenja prava gluhih osoba u vidu nepristupačnosti informacija, nedostatka pristupa komunikaciju u zdravstvenim ustanovama i dane izolacija. Što se tiče pristupačnosti informacija, tu je napravljen dosta veliki pomak, tu mora pohvaliti na razini Hrvatske, od strane znači Hrvatskog društva prevoditelja hrvatskog znakovnog jezika je oformljen stručni stožer koji je sastavljen od dugogodišnjih i visoko kvalificiranih prevoditelja kojima se mogu javiti osobe oštećena sluha, da nazovu znači liječničke službe u slučaju ako sumnjaju na koronavirus. Isto tako je dosta institucija i ovih udruga su napravile veliki repozitor informacija o COVID-u i na svjetskoj i europskoj razini. Što se tiče i na razini nas, napravljen je kontakt broj između Hrvatskog crvenog križa i Hrvatskog saveza gluhih, gdje se gluhe osobe mogu obratiti u slučaju koronavirusa, gdje mogu dobiti zapravo psihosocijalnu podršku. Što se tiče pristupa komunikaciju zdravstvenim institucijama, tu nailaze na velike prepreke, s obzirom na ne samo načina gluhe pacijente, već i na gluhe zaposlenike, jer tu znači, moramo paziti na komunikaciju, znači slučaj da osoba koja ima pamučnu masku može znači, skinuti masku na udaljenosti 2 metra kako bi se spriječili znači, nesporazumnu komunikaciju između gluhe osobe i bolničke osobe. Znači, mi moramo znači, s ovim dodatnim preprekama znači, ne smijemo zaboraviti na osnovnu dobru skrb o pacijentu i njihovom znači, zadovoljstvu, odnosno učinkovito komunikaciju između gluhog pacijenta i kliničkog osoblja. Dakle, došljene maske daje znači, određenu zaštitu, a sadobno mnoge maske znači, skrivaju usne i polovice lica, što otežava očitavanje sustana i izraze lica, s obzirom da je osobe koje koriste hrvatski znakovni jezik često su izrazi lica važan dio znakovnog jezika. Dakle, znači, vrlo važno nositi maske kako bismo bili sigurni tijekom pandemije, ali isto tako je vrlo važno da i gluhe osobe dobiju informaciju koja su životno važna za njih, kako bi dobili uputstva, recimo, druge strane, često se dešava da osoba koja treba kontaktirati recimo doktora s opće prakse ne mogu nazvati jer oni na obavijesti recimo na vratima stave samo fiksni telefon kako će osoba gluha koja ne čuje kontaktirati. Znači moraju angažirati osobu koja je ili član obitelji ili nekom bliže što u neku ruku nije dobro zato što mora biti kvalificirana osoba i neutralna. Što se tiče, ove maske su jedan dio, znači imamo i ove vizire što su već spomenute, iako znači, nisu svi gluhe i nagluhe osobe, dobri očitavači sustava, ipak viziri su bolja zaštita, mislim bolji način pružavaju komunikaciju, bolji način komunikacije između osobe gluhe i socijalne okoline.
Vizir će otkriti znači, lice da bi se razumjeli izraze lica, ali možda je mana oko toga što umjetno svjetlo pada na njih. Međutim, opet je dobra, bolje nego li maska. Što se tiče, ako je recimo gluha osoba kupuje hranu ili treba uzeti benzin, možda će trebati zaposleniku postaviti jednostavno pitanje. U tom slučaju će maska biti korisno sredstvo znači na javno mjesto. Međutim, u situacijama gdje zahtijevaju nekakve duži razgovori tipa ročišta, bolnice, škola ili radno mjesto, za te situacije su potrebni prevoditi nakon jezika ili pak daktilografi ili nekakvi sustavi koji će omogućiti titlove ili sustavi za slušanje. Znači, za svemu tome, znači, za uspostavljanje znači, komunikacije među gluhom osobe i okolnim potrebna je dobra volja s obje strane, ogromna doza strpljivosti, pa i od strane gluhe osobe, jer oni hoće dobiti odmah na istom mjestu informaciju. Potrebna je dobra volja, ali i ponešto empatije. Potrebna je dostojnost osoblja kako komunicirati sa gluhom i nagluhom osobom. Svemu tome kako se mogu spriječiti nesporazumi. Znači, pogotovo u zdravstvenim i drugim institucijama. Što se tiče drugih ostalih komunikacijskih strategija, tu se već spomenulo, znači IT tehnologija, kao što su Google Hangout Meet, to je nekakva jedna poznata zapravo platforma koja omogućava videokonferenciju i uživo titlove. Svema tome, znači, mi u ovim situaciji zapravo pronalazimo nekakvu kreativnost kako bi mogućili, znači, pristupačnost informacija. Okay. Ali s druge strane, isto tako trebamo paziti na perspektive stručnjaka, treba posebnu pažnju obratiti na zaštitu i povjerljivosti podataka korisnika usluga. Na kraju ću reći da je svaka osoba individualna, svaka osoba treba provjeriti kako odgovara način komunikacije, i pogotovo u ovim, znači koji stupanj, znači oštećenja sluha, koje mogućnosti razlikuje od osobe do osobe, znači u ovim različitim socijalizacijskim i edukacijskim grupama. Ok, to bi bilo molim to. Pomoć Dorijane. Molim pomoć Dorijane. Ako neko možda može dodati što se tiče tehnologije, slobodno može. Hvala Ivi. Upravo nam se pridružila misteriozna Iva kojoj Mija kojoj mašemo. Pozdrav misteriozna, nazvao je Filip misteriozna, evo to je naša Mija od 8 godina koja je lijepo oslikala naše knjižice. Ja ću sad skinuti masku ovoga jer ona voli da ja skinem masku nakon što se družimo sa maskom, onda na kraju kaže molim te baka sad skini masku da te vidim. Ali doći će i to vrijeme kad ćemo biti bez maskica. Sve vrijeme ste vidjeli našu vrijednu Dorijanu. Dok smo mi slušali, ona je radila cijelo vrijeme. Vrijedno je prevodila i primijetili ste da moja informacija Ivi, kad sam nešto govorila, ništa nije značila jer Iva mene nije čula. Ali zato je tu naša Dorijana koja je tumači prevoditelj znakovnog jezika. Ja bih ljubazno molila Dorijanu da nam kaže s čime i s kakvim poteškoćama se sada susreće kao tumač i prevoditelj znakovnog jezika gluhih od kada smo u ovom našem novo normalnom, je novo, ali normalno nije, doba. Dorijana, molimo vas, imat ćete težak zadatak i govoriti i istovremeno prevoditi, ali vas molim da se uključite jer koliko vidim mikrofon vam je isključen, hoće li to biti moguće? Pa lijep pozdrav svima, da lijep pozdrav svima, ali ja da odmah bih htjela reći da bilo bi odlično da je tu s nama neko od kolega koji može slobodnije ispričati, jer zaista ne možemo u isto vrijeme uznakovati i govoriti. I nisam znala da ću biti ovako prozvana, tako da ispričavam se, ali mogu kratko reći ovo što je Iva
Samo kratko, što je Iva rekla, da, jako lijepo što je naglasila, da zahvaljujući, a i vi isto dosta se često spominjala ta moderna tehnologija, odlično je došla u ovo vrijeme vezano za komunikaciju na znakovnom jeziku. I sama recimo taj razmak koji trebamo držati isto tako ne ometa u komunikaciji sa znakovnim jezikom, a recimo taj razmak koji kad se napravi veći od 2 metra, onda je moguće i sa manje rizika i da se ta maska, ako je zaista potrebno, iskine. Treba naglasiti da hrvatski znakovni jezik, ali imamo i druge sustave komunikacije koji su lijepo opisani i definirani u zakonu o hrvatskom znakovnom jeziku i ostalim sustavima komunikacije. I to je potrebno naglašavati da isto kako je već sam čula, da su zajednica gluhih jedna od najheterogenijih skupina i zaista svako ima pravo koristiti svoj način komunikacije i to je osigurano kroz taj zakon, samo treba male prilagodbe u ovim novim okolnostima da se i ta prava omogućuju da se ostvaruju. Pa tako da ponavljam, moderna tehnologija, kamere sa ovim pametnim telefonima, odlično, svi su jako se brzo ufurali u to, svi smo se jako brzo ufurali u to. Stariji gluhi jesu, znači uz pomoć svoje obitelji, isto tako u mogućnosti koristiti te pametne telefone i, kao što sam rekla, razmak koji ne ometa komunikaciju znakovnim jezikom i onda se je moguće ispustiti. Samo je trebalo malo strpljenja i malo razumijevanja do okoline i to se može lijepo ostvariti. Super. Hvala vam, Dorijana. Vaš zadatak je i dalje da i slušate i radite, imate dvostruko u odnosu na sve nas. I na kraju, ali ništa manje bitno, da pače, mentalno zdravlje svih nas je nešto što u nekim danima smo down, u nekim danima se dignemo, ali moramo se dići, moramo ići naprijed. S mentalnim zdravljem se moramo već sada baviti koliko god je maksimalno moguće, a taj zadatak je tek kasnije. Mi apsolutno ulazimo u jedno razdoblje PTSP-a koji će možda se malo i drugačije zvati od onoga ratnoga. Vi niste generacije kojeg se toga sjećate, ravnatelji i ja se toga sjećamo. I tu će biti jako, jako puno prostora za djelovanje. Ivana Matoš-Buršić kao psihologinja će to upravo govoriti, ali Ivana Matoš-Buršić i njoj čestitamo. Je sa 1. prosincem ove godine za sada imenovana samo VD-om, a od 10.2. iduće godine rukovoditeljica službe za rehabilitaciju naše ustanove. Evo, reći ću onako onim žargonskim rječnikom, moja nasljednica, s čim sam ja izuzetno zadovoljna. I Ivana, svi ti čestitamo. Odaberi koja uloga će ti biti lakša, ova što ćeš sada govoriti ili ono što te u budućnosti čeka. Hvala Višnja, dobar dan svima. Ovog časa ne mogu se odlučiti što će mi biti lakše. Okay. Znala sam, zato sam ti dala taj zadatak. Što se tiče mentalnih poremećaja, zapravo ovo što ću ja pričati više je naglasak na osobe koje već imaju postojeći mentalni poremećaj. Naravno da ova situacija pandemije utječe na apsolutno sve nas i na naše mentalno zdravlje, ali ono što je na početku bitno naglasiti da zapravo kakav utjecaj će pandemija imati na osobu, zapravo ovisi o ličnosti samog pojedinca i ne očekuju se kod svake osobe jednake posljedice na mentalno zdravlje. Što se tiče osoba koje imaju postojeće mentalne poremećaje, ono što na početku treba uzeti u obzir je da i u normalnim okolnostima te osobe imaju slabije fizičko zdravlje i višu stopu smrtnosti nego opća populacija, a onda pandemije kao što je ova COVID-19 mogu kod takvih osoba izazvati pogoršanje postojeće psihopatologije. Također, istraživanja su pokazala da
one osobe koje obole zapravo u ovoj situaciji se mogu suočiti sa dvostrukom stigmom. Jedna sad nova koja je vezana uz pandemiju COVID-19, a druga s kojom se susreću svakodnevno, a to je ona vezana sa psihičkim oboljenjem i onda u skladu s time zbog diskriminacije, zbog takvih oboljenja u zdravstvu se mogu suočiti s nizom prepreka u pravovremenom pristupu zdravstvenim uslugama. Također, ova pandemija je paralelno uzrokovala i epidemiju straha, anksioznosti i depresivnosti. Pa stoga osobe s mentalnim poremećajima mogli bi biti pod značajnijim utjecajem emocionalnih reakcija koje je izazvala ova pandemija, što može rezultirati relapsom, odnosno ponovnim javljanjem simptoma bolesti zbog njihove visoke osjetljivosti na stres u usporedbi sa općom populacijom. A relaps kao takav, odnosno pogoršanje stanja, može dovesti do lošije osobne higijene, nemogućnosti prakticiranja fizičke i socijalne distance i drugih nekih preventivnih mjera zaštite, izostanka redovnih kontrola i nemogućnosti pridržavanja propisanih tretmana liječenja. Također, mjera samoizolacije može biti izazovna za tu populaciju jer može pojačati osjećaj samoće i izolacije, što onda opet može dovesti do daljnjeg pogoršanja njihovog mentalnog statusa. U Hrvatskoj isto tako provedeno je jedno istraživanje psihologinja Filozofskog fakulteta u Zagrebu koje u odnosu na sve rezultate koje su dobili zapravo su pokazali da možemo očekivati porast opsesivno-kompulzivnih i općih anksioznih smetnji zbog straha od zaraze koronavirusom. Pa koje bi onda bile strategije za ono što je bitno jest zapravo osigurati točne ažurirane informacije o strategijama za umanjivanje rizika od zaraze i znanje o tome kada potražiti medicinsku pomoć. Također osigurati tim osobama da i dalje im se nastavlja savjetodavni ili psihoterapijski rad. I negdje im naglašavati ono što mogu i samostalno učiniti, odnosno neka ponašanja koja pridonose osjećaju dobrobiti u ekstremnim uvjetima poput ovog, kao što je zadržavanje dnevne rutine, postizanje ravnoteže između poslovnih obaveza i slobodnih aktivnosti, redovita tjelovježba ili neke druge opuštajuće aktivnosti i svakako dobri međuljudski odnosi, pogotovo s bliskim osobama koje imaju blagotvorni učinak na psihičko zdravlje. A osim toga što se tiče samih osoba, oni se trebaju pridržavati mjera zaštite kao i opća populacija, uz to da trebaju koristiti svu do sada preporučenu terapiju prema savjetu liječnika. Eto, toliko. Hvala ti, Ivana. Kratko i jezgrovito. To bi bio pojedinačni doprinos svakoga od nas. Kako smo to zamislili? Puno nas je, pa je i sve ovo skupa trajalo sat i pol za jedan okrugli stol prilično dugo, ali bilo je po mom sudu vrlo korisno. Razmijenili smo određene informacije, proširili smo čak i sadržajno u odnosu na ono kako smo pisali u našim knjižicama, jer je od tada i proteklo 2 mjeseca i svašta se još nakalemi kao gruda snijega na sve te informacije kojima raspolažemo. Ono što sa velikim ponosom mogu reći, mislim da i onima koji su iole sumnjali je sada potpuno jasno zašto smo najužem u izboru za tu prestižnu europsku nagradu kao izvanredan tim. I onim nevjernim tomama mislim da smo sada izbili sve adute, neovisno o tome šta će 4. biti. Svi zajedno mislim da imamo razloga biti jako, jako ponosni u Urihu i šire. Ljubica, je li tu negdje? Ja ju ne vidim. Ljubice, Luka, pronađi mi ju, molim te. Ljubica malo bude, pa ne bude, jer bo se to nešto isključuje, konektira se. Ljubica se konektira. Ljubice, čujete me? Ljubice, čujete me? Ne čujete. E, drago mi je, Ljubice. Željeli bismo da nam i vi kažete nekoliko riječi, jer ste nam se malo kasnije pridružili. Jel vi nas čujete? Luka, ona nas izgleda ne čuje. Ljubice, ne čuje nas Ljubica.
Luka, upravo naš tehnička podrška razgovara sa Ljubicom radi nekih tehničkih poteškoća. Ako smo imali toliko strpljenja, imat ćemo ga još i sada. Ja vas ljubazno molim, malo se još strpite da vidi Luka šta može napraviti. Jer je problem. Ne možemo dopriti do Ljubice. Ravnatelju. A vidimo ju. Vidimo Ljubicu i to je jako važno i dajemo joj podršku jer smo čuli da mora u samoizolaciju i sve će dobro proći ako ona nas čuje. Sve će biti dobro. Connecting. Tu cijelo vrijeme piše connecting. Tu je ovdje da će ona pokušava se koliko mi se čini. Ajde. A ta tehnika nije svemoguća? Ne, čujemo, nekako i tu. Znaš što, može se desiti, tamo su ti debeli zidovi, zaista pitanje je kakva je situacija, pa to ti je zdanje sa debelim zidovima, poga pita koji je signal. Ništa. Ništa, nažalost ne. Stavi maskicu na usta, Zagorac moj, ja bum te, znaš kak, sklempa vu, halt, kak ti kažu Zagorci. Imamo problema sa Zagorcima, ali to vam ne smijemo reći. Luki nije lako danas. Ili me sad čujete? Bravo, Ljubice! Da. Te čujemo i vidimo. Ja ste vidjeli kako će u bolu svaka isplati. Ravnatelja, poštovana gospođo Višnju Majsac Sobota, prije svega, evo, dozvolite mi da od srca čestitam prije svega nama, Urikovcima, naš današnji dan. Ja vam šaljem srdačne pozdrave iz onako bijelog gornjega grada. Ne znam da li je u donjem gradu pao snijeg, ali kod nas ovdje gore krovovi Hrvatskog sabora su bijeli, tako da nam je baš jedan idiličan ugođaj. Kao što sam rekla, iskreno čestitam nama Urikovcima naš današnji dan. Želim da još dugo, dugo radimo zajedno i da još dugo, dugo, dugo pomažemo, reći ću tako, osobama s invaliditetom da nađu svoje mjesto pod suncem, reći ću, kada je rad u pitanju, a onda ono što je meni izuzetno važno, da oni koji dođu k nama, da odu od nas. Sad će mnogi reći da se veselim da netko ode od nas, ali ne, nego se posebno veselim kada mi rehabilitiramo nekoga i kada taj netko nađe svoje mjesto na otvorenom tržištu rada. Želim čestitati jednako tako i Međunarodni dan osoba s invaliditetom koji je sutra. Iako kažu da se to ne čestita, ali ipak neke čestitke ovih dana moraju biti, iako se nalazimo u ovakvoj situaciji. Želim vam prije svega svima da ostanete zdravi, da pazite na sebe i svoje zdravlje. Ovaj okrugli stol danas pokazao je da svaka osoba s invaliditetom zapravo ima određenih problema kada je u pitanju ova pandemija. Ovih dana, evo reći ću vam, mene svakodnevno zovu ljudi i pitaju što će sa asistentima, smiju li im doći, ne smiju li doći. Dakle, problemi sa osobnim asistentima su izuzetno veliki, ali i ovom prigodom želim zahvaliti Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, što koordinira sa i krovnom organizacijom, zajednicom Saveza osoba s invaliditetom, a i s nama, dakle što dobivamo sve informacije kako trebaju postupati i osobe s invaliditetom, i asistenti, i njihove obitelji. No i pored toga dolazimo do problema. Ali evo, ja se nadam da ćemo svi zajedno dati sve od sebe kako bi
dali svoj maksimum kako bi svi ostali zdravi i kako bi, kao što je rekla Višnja, sljedeću godinu dočekali veseli, zdravi i počeli se pripremati za našu 75. obljetnicu. I na kraju ću se evo malo našaliti, mislim da je to i prigodno. Ja sam jučer rekla, znate li vi što bih ja sada radila da nema COVID-19? Onda su me, oni koji su bili sa mnom, pitali, a što? Ja sam rekla, sigurno bi sada, danas je takav dan, sigurno bih bila negdje u nekom dućanu i tražila što ću kupiti za obuću Lisinski. I moram vam reći da mi ove godine to malo fali, ali Bogu hvala, samo neka ostanemo svi zdravi. Sljedeće godine svi ćemo se vidjeti, ja se nadam, opet u Lisinskom. Hvala vam lijepa. Hvala vama, Ljubice. I prije nego ravnatelj koji je otvorio slučaj... Ja vas i dalje ništa ne čujem, a evo zahvaljujem, vi nastavite. I prije nego što ravnatelj i službeno zatvori rad ovog okruglog stola, kao što ga je službeno i otvorio, ja vam se svima od srca zahvaljujem i vama koji ste aktivno sudjelovali i svima koji su preko društvenih mreža pratili strpljivo sa puno tolerancije ovaj naš okrugli stol. Sljedeća jubilarna proslava, dakle 75. obljetnice Urihoa, sigurna sam će biti blještavilu Lisinskog, možda još puno više od toga i želimo još puno više od toga. Ravnatelju, ponovo si na redu. Hvala što si nas strpljivo slušao. Izvoli. Da, još jedno hvala. Ja moram priznati... Resumu da ja i dalje ništa neću. Osobno sam pozorno slušao vas sve. Mogu reći da valjda sad sa ovih 20 godina radnog iskustva u Urihu, da znam već dosta osobama s invaliditetom. No, međutim, ovdje sam čuo nekoliko stvari o kojima nisam tako pozorno razmišljao kao problemima na koje se susreću osobe s invaliditetom kad je u pitanju i COVID-19. Dakle, mislim tu na sve ono što je ovdje rečeno, kako Dive, pa Vojna, zatim svih ostalih vas, Jelena, Ana, Mija, Filip, Darko, Vesna i Iva Baričević, zatim i Ivane Matoš. I vrlo je to interesantno. Naravno da čovjek koji to ne proživljava, ne razmišlja na taj način, nikomu to ne veli da bi ga naučio, ali ja sam tu sad to nešto i saznao i nadam se da ćemo iz ovog moći nešto primijeniti u našem svakodnevnom životu, pa podučiti neke druge ljude da obrate na to pažnju. Tu mislim posebno i na neke nadležne koji donose nekakve odluke koje direktno zadiru i ove osobe o kojima smo ovdje danas govorili. Svi ste lijepo odradili, pripremili i odradili ovaj naš današnji skup. Vidim da ste tu jako puno truda uložili, a Ljubica, evo vidim, još uvijek ulaže trud da uspostavi komunikaciju, iako mi u non-stop čujemo, ali očito ona nas baš ne čuje. Nadam se da će i to savladati, jer ovo isto dio, da velimo, edukacije, da savladamo ovu tehniku u što većoj mjeri i da možemo biti i tu sve, da velimo, uspješniji, brži, kvalitetni, da nam ne predstavlja problem. Ljudi, hvala vam svima, svim našim radnicima, još jednom čestitka povodom dana naše ustanove.
Naravno, ovo što je Ljubica rekla da se Međunarodni dan osoba s invaliditetom ne čestita, pa nećemo čestitati naravno nekome što je osoba s invaliditetom, ali na neki način da čestitamo ovaj jedan dan koji u godini je posvećen osobama s invaliditetom i problematici njihovog rada i života, na neki način neka to ipak ostane u vidu jedne čestitke. Moram vam prenijeti da mi je bezbroj ljudi doista danas uputilo čestitke kako pismeno, tako i usmeno. Zvali su me i različitim drugim oblicima. Višnja, ti si već nabrojila ovdje sve ljude koji su se obratili od našeg gradonačelnika Romane Galić, pročelnice, njezine zamjenice, Marinke Bakule, Anđelić. Ali moram reći da je i doktor Zorislav Bobuš također se čestitao nam i na neki način zaželio dalje puno uspjeha. Dakle, doktor Bobuš koji je predsjednik zajednice Saveza osoba s invaliditetom, zajedno sa svojim suradnicima i tako dalje. Ti si mi, Višnja, poslala i jednu dosta simpatičnu čestitku koja je došla iz Novog Sada i Beograda. Među ostalim, javili su se i kolege dole iz Sarajeva, iz Splita i tako dalje. Dobili smo i čestitku jednu iz Brisela. Među ostalima, javili su se i kolegice i kolege iz Osija nam čestitali, njihov predsjednik upravnog vijeća Ante Vučić, na čemu im svima zahvaljujem u ime svih naših djelatnika, radnika URIH-a i mene osobno. Sasvim sigurno nećemo mi na neki način popustiti u našim pogledima, vizijama, tražeći da se sve što je moguće ovog tog dijela negdje i, ajmo reći, u nekakvom obliku prilagođenom i mogućem ukomponira u naš svakodnevni život, jer oni o tome odlučuju. I kao što smo ovih 20 godina znali, otprilike se boriti za interese i ustanove, ali i onih osoba koje zastupamo, to ćemo i dalje nastaviti. Evo, ovdje su na neki način danas i predstavljene neke buduće nove snage. Prirodno je normalno da dolaze mlađi ljudi. Vjerujem da će Ivana nastaviti dobro raditi posao rukovoditeljice ove službe, kao i Ana Barić, koja je postala voditeljica, dakle, jednog sektora u profesionalnoj rehabilitaciji, uz sve ove druge kolegice i kolege koje imaju već svoje radno mjesto. Očekujemo od vas iz profesionalne rehabilitacije da i dalje budete predvodnici ideja, rasadnik nekih novina, jer to ste bili čitavo vrijeme u ovome bar dijelu od kada sam ja ovdje u ustanovi. Svima još jednom želim prije svega želim, Ljubice, tebi da ne budeš pozitivna, da budeš negativna. Alo, Ljube, ne čuje me, da budeš negativna, ali budi pozitivna i dalje u svom radu i ovom dijelu, ali negativna na COVID-19 i Ljubica mora ići na testiranje. A svima drugima želim, pazite se i čuvajte se. Mislim da je sada jedno baš prelomno vrijeme oko tog dijela COVID-a, jer ono je oko nas. Sačuvajte svoje najbliže, kolegice i kolege. Budite odgovorni svi prema svojim bližnjima, kolegicama, kolegama, čitavoj zajednici, da prebrodimo ovu COVID krizu sa što manjim posljedica. I ono što sam rekao, a što osobno smatram vrlo bitnim, ne samo u smislu tjelesnih prehlada i ne znam kakvi sve simptome, pa i upala pluća koje
ovaj COVID u težim oblicima nosi, nego da sačuvamo na neki način i da nam dragi Bog bude na tom putu, da očuvamo i da nas sačuva od pogljebe i duše, a ne samo tijela. Jer je to nešto što je možda i najteže u ovome dugoročno po meni sačuvat, možda sam u krivom, ali mislim da nisam. Malo i ovi moji sjedi mi daje pravo da to kažem. Čujemo se i vidimo se. Hvala vam još jednom svima. Doviđenja. Višnja, tebe molim da to sad ipak odjaviš ti. Hvala ti, ravnatelju. Započeli smo sa onim što se zove podrška. Ponovili nekoliko puta da nam je podrška jako potrebna svakome od nas. Spomenuli smo da i kamenje drugačije reagira u ovim vremenima, a ove riječi koje nam je ravnatelj uputio su isto tako izraz podrške. Ono što je osnovno u cijeloj ovoj priči je da prije svega i iznad svega budemo ljudi, a tek onda sva ostala naša obilježja koja imamo, jesmo li visoki, niski, mali, plavi, crveni, ljubičasti ili tako je svejedno. Ja vam se svima zahvaljujem od srca, želim vam svako dobro sa onom porukom iznad svih poruka: ostanite zdravi. Svako vam dobro i lijep vam pozdrav. Doviđenja.